živjet. Onda ima smisla. Ja se nadam da će biti danas plodno i rodno ono što budemo čuli. Izvoli, brate, dobrodošao. Inače, on se već predstavio prošli put nama svima, nekima još, neki ne znaju, neki su gosti, pa samo kratko već se par reći. Hoću. Da znaju i ljudi koji su došli prvi put. Hvala Bogu, evo, umalo se nisam usudio uzeti svoj tablet, nakon to je vraćaj. Jel uključan? Jel se čuje? Čuje? Da. Nadam se da je okej, ja ću opet uzeti tablet. Iako volim, ja volim ono Sveto pismo direktno sa, iz knjige. Ja se zovem Hrvoj Sirovina, evo, uvijek sam rad u ovom području, jer ovo je područje jedino koje zna izgovoriti moje ime. Žena mi je, supruga mi je Njemica, zove me Sunce ili Zlato i do danas dana ne znam jel me stvarno voli ili ne zna, ili mi ne zna reći ime. Da, evo, ja sam Hrvoj Sirovina iz rođen odrastu u Njemačkoj. Ali još uvijek sam Hrvat, imam putovnicu i ne da mi je. I mi, pastor sam u Njemačkoj u crkvi u Stuttgarta. Crkva ima puno naših u crkvi, naravno, pastor je iz ovih područja pa nas ima svugdje. Ima nas u crkvi kod nas, zadnji put ja mislim su mi rekli da nas ima iz 23 država. I svi kontinenta na svijetu, stvarno sam blagosljen i neće ne vjerati. Narod koji dođe, Njemci dođu kod nas, Njemci imamo jednu sestru, zove se Betina, Njemica, odrasla Njemica, ali nekako je Bog stavio nešto u srce da je htjela naučiti naš jezik. Kad je imala 12-13 godina, počela učiti naš jezik. I otišla u jugoslavensku školu tada. I ona dođe, ona naglasak ima, neće vjerati, ko Hercegovina. Hercegovina, ono, Njemica, nemoj igra. Ja ako nemam riječ, ja kažem, Tina, da mi reći koja je ona hrvatska riječ. I ona mi kaže, a Njemica. I tako imamo par njih stvarno koji jednostavno naše područje se ovo voli, a nisu naši. I tako dođu u crkvu i Bog ih jednostavno dotakao i to. I onda imamo, naravno, puno smo u misijama. Evo, sad smo, naravno, kroz koronu smo imali puno. Posla i ja sam često u Indiji, u Burmi, u Mijanmaru, u tim područjima i onda naravno u Africi smo, isto u Mozambiku, sve gore do Kenije, Eritreje, tamo smo puno imamo, u Indiji smo već, slagač, nisam dobar sa tim brojima, ja mislim da smo već, kak se obukli, oko 20.000 pastora samo u Indiji. I od tih 20.000 pastora smo nastalo sada preko 100.000 zajednica. Moramo znati, u Indiji nije najbrže raste crkva u Iranu, najbrže raste crkva, sada čak vjerojatno brže raste u Iranu nego u Kini. A stvarno vas sam molio da molite za naše kršćane, za naše braće i sestre u Afganistanu. Jer u Afganistanu je kršćanstvo toliko počelo jako rast, da je ovo stvarno sada teško razdoblje za njih. Tamo, evo ja sam sad čuo da je talibanci su devetero naših kršćana su ubili, otišli iz kuće i čuli su da su kršćani nisu ubili. Naravno, za njih je slava. Ja sjećam jednom, ne znam jesam prošli put pričao, prije 3 ili 4 godine braća koji su bili u zatvoru zato što su propovijedali evanđelje. I u Indiji smo bili u zatvoru i mi smo molili 2 dana, 2 noći smo molili da daj Bože izvadi, mi znamo ti ih možeš izvadi. Stvarno su nakon 2 dana i 2 noći su izašli iz zatvora i kad su došli ono mi super sretni. Ali oni došli sve, slava Božja na njihovim licima i kaže pa mi smo bili dostojni da smijemo za Krista, kako se kaže, trpjeti. Ja se mislim, pa Bože, ja nisam dostojan. Ono, iz jedne, do ono, bio sam sretan da naše molitve, Bog je uslišio naše molitve, a ono, kad sam vidio koja je slava na njima, ja sam vidio, pa Bože, ja nisam dostojan, da znaš tebi trpim. To je, kršćanstvo, ne znam, prvi dan kad je Petar propovjedao, 3000 ljudi je došlo Kristu. Do spasenja, 3000 ljudi, a ja ne znam jel vi znate da danas
svaki 48 minuta u svijetu 3000 ljudi dolaze Kristu. Svakih 48 minuta. Aleluja. Svakih 48 minuta na čitav svijet 3000 ljudi dolaze Kristu. Mi smo u je, gledajte šta se sve dešava u svijetu, ali ja volim ove brojeve. Ja volim, ja ne brojim požare, iako vidim da ih sve više ima. Ja ne brojim sve te, ja brojim ovo. Svaki 48 minuta u svijetu, ili ja šta vidim u Indiji, smo prije 22 godine imali smo 2,3% Indijaca je bilo kršćana. To je ništa. Sad smo na 5,9%. Misliš, pa to nije puno, ali 5,9% u Indiji znači da je to otprilike 100 milijuna kršćana u Indiji. Koji su radikalni za Krista, koji sve daju za Krista, koji vole Krista, koji su zaljubljeni u Krista. I to je ono, ja vjerujem što će doći isto do nas. Ja to stvarno vjerujem da će doći opet do nas, jer ja vjerujem u veliko probuđenje. Ja vjerujem u to veliko probuđenje. Ja vjerujem da će se to razdoblje, da će se čak uskratiti, ne 48 minuta, da će biti pola sata. Da će ne da pola sata, ne 25 minuta biti, da ljudi dolaze Kristu. Jel, to je ono gdje je naše spasenje, gdje ono gdje ćemo do vječnosti biti sa našim gospodinom. Amen. Volim ovu pjesmu. Ja ne znam zapamtiti pjesme, žena mi se uvijek smije. Iako ga ne vidimo, on je tu, jel? Iako ga ne čujemo, ne znam, jedna od fascinantnih knjiga u Bibliji je knjiga Estera. Ja ne znam, ovisi koji prijevod čitate, ali ne znam jeste primijetili da u knjizi Estera Bog nijednom nije spomenut. Niti jedno. Niti jedno. U čitavoj knjizi, zato su Židovi razmišljali, hoćemo uzeti knjigu da bude u kanonu ili ne. Niti jedno Bog nije spomenut u čitavoj knjigi, a sve prisutan. Nijedno čudo, očigledno čudno, nije spomenuto, a Bog ih je spasio čudesno. I to je ono kakav je Bog. Bog nije često onaj koji odmah vidimo, koji ga odmah osjetimo, ali on je onaj, znate ko je najvažnija osoba u filmu? Nije glumac, režiser. A koliko ga puta vidiš? Niti jedno. To je naš Bog. On zna kraj prije početka. Kao režiser filma. Nijednom nije u filmu, a već zna kraj prije početka. I to je Bog u knjizi Esteri. Spasenje je potrebno Židovima, spasenje je potrebno, a nijednom ne čitaš ime Božje, nijednom ne vidiš da je Bog spomenut i opet je sve prisutan. Ne vidiš da oči gleda čini jedno čudo, nije ono čudo kod Mojsije, nije ono čudo kao kod proroka Ilije, nije ono, ne vidiš ni jedno čudo i Bog opet spašava čudesno. Zato je to jedna od mojih najdražih knjiga u Bibliji i to je moj početak, jer nemam toliko vremena, moram ići na svatbu, sestrična mi se udaje. Još ženi, ne znam kada, kod njih izgleda ženi, ona mi je malo... Dva biblijska teksta danas imam. I prvi biblijski tekst je u Lukinom evanđelju u 11. poglavlju, drugi biblijski tekst mi je u Ivanovom evanđelju u 8. poglavlju. Počet ćemo sa Lukinom evanđeljem. 11. poglavlje, 24. stih. Puno hvala pastoru Laci da smijem propovijedat. Uvijek mi je stvarno prije dva mjeseca, ja mislim bio sam, ja? Prije dva mjeseca da bio prvi put i uvijek mi je... Ako mi neko kaže u nebu se priča hebrejski ili engleski, nema šanse. Kad mi pjevamo današnji, zna da se gore priča naški. Da te čita svijet razumije. Amen. Luka, 11. poglavlje, 24. stih. Kad nečisti duh iziđe iz čovjeka, luta bezvodnim mjestima tražeći odmora, ali ga ne nalazi. Tada kaže, vratit ću se u čovjeka iz kojega sam izašao. 25. stih. Vrati se i svoj stari dom zatekne prazan, pometan i čist. Zatim ode pronaći drugih 7 duhova još gorih od sebe, te svi oni uđu u čovjeka,
u njemu se nastane. Na koncu, tako čovjeku bude i gore nego prije. Ivan 8:31-36. Tada Isus reče Židovima koji su mu povjerovali. U istinu ste moji učenici ako živite onako kako vam kažem. Upoznat ćete istinu, a istina će vas osloboditi. Znači, upoznat ćete istinu i istina će vas osloboditi. Ali mi smo Abrahamovi potomci, kazaše on. Nikad nismo nikome robovali. Kako to misliš, oslobodit će vas? Isus im odgovori, svi ste vi robovi grijeha. Kasno, piše oni koji su mu povjerovali. Svi ste vi robovi grijeha. Rob nema stalnog mjesta u obitelji, ali sin joj zauvijek pripada. I gledajte, kaže, ako vas dakle sin oslobodi, zaista ćete biti slobodni. Gledajte, prvo kaže, riječ će vas osloboditi. I onda kaže, ali ako vas sin oslobodi, onda će zaista biti slobodni. Znači, riječ će vas osloboditi, ali sin će vas zaista osloboditi. I moj naslov danas je slobodni ili zaista slobodni. Smo slobodni ili smo zaista slobodni. Prije par mjeseci sam pročitao u novinama jednu, kako je jedna žena prije 35 godina nije izašla iz zatvora, nego pobjegla iz zatvora. Pobjegla iz zatvora. I pobjegla iz zatvora i 35 godina ju nisu mogli naći. 35 godina je živjela u slobodi, iako je bila rob. Kako je to učinila? Prvo što je napravila, promijenila je identitet. Drugo što je napravila, prekinula je sve veze s prijašnjim životom. I treće što je napravila, izgradila je potpuno nove odnose. Kao što smo mi trebali. Kao što mi trebali. A zašto su ju uhvatili? Zašto su ju uhvatili? Zato što je se sjetla nekoga koja ga htjela iz prošlosti posjetiti. I kad je posjetla, čuje se glas i nakon 35 godina, gledajte, ona je bila slobodna, a nije bila zaista slobodna. Ona je bila slobodna, a nije bila zaista slobodna. I to je ono što mi vidimo i vidimo u Bibliji često, da Isus čak govori o stvarima koje možemo izgubiti. Mi vidimo da čak, Samson, da je Samson izgubio pomazanje, iako ga ima. Isus priča o izgubljenom sinu, Isus priča o izgubljenoj drahmi, Isus priča o izgubljenoj ovci. Znači, nešto možeš imati i opet izgubiti. Tako je sa slobodom. Možeš biti slobodan, a pitanje nije. Gledajte, jedan veliki dio Isusove službe je bilo oslobođenje. Oslobođenje, jel? Ali vi, jel znate da je Isus najmanje vremena koristio za oslobođenje? Veliki dio Isusovog rada, Isusove službe je bilo oslobođenje. Ali najmanji dio svoje službe je koristio da oslobađa ljude. Šta je, najveći dio je koristio ljudima objašnjavati kako ostati slobodni. To je šta je kršćanin. Gledajte, oni izgonio duhove, to je kod Isusa ovako bilo. On nije klečo 3 dana, 4 dana postio i šta ja znam sve radi, ovako. To je, najmanje vremena je koristio oslobađati ljude, ali najviše je vremena koristio za to ljudima objašnjavati kako ostati slobodni. I zato on kaže, riječ će vas osloboditi, ali sin zaista oslobađa. Možeš okusiti, to je ono što je i Pavel okusio. Pavel kaže, ne znam šta je, kaže, ono što želim činiti, ne činim, a ono što ne želim činiti, ono činim u Rimljanima 7. Kaže, zašto? Zato što je tu, kaže, kao barijera, i to kaže u drugim korinčanima, evo ga. Kaže, obaramo mudrovanja i svaku oholost koja se podiže protiv spoznaje Boga, te zarobljujemo svaki razum da se pokorava Kristu. Znači, tu je nešto u njemu, on kaže, nešto je u meni, jesam, okusio sam spasenje, okusio sam oslobođenje, okusio sam sve to, ali vidim da nije još preplavilo čitav svako područje mog života. I on kaže, tu je, osjećam borbu tijela protiv duha. Kaže, tu je još uvijek ono tijelo, jesam
okusio oslobođenje. Jesam okusio oslobođenje. Zašto? Riječ oslobađa. Volim riječ, uživam u riječ. Piše riječ čak. A kaže, okusio sam oslobođenje i opet tu borbu imam. Ja sam tu borbu imam. Ja znam, prva dva mjeseca kad sam ja došao Kristu, ja kažem, to mi je bilo ko ono u raju. Ja sam mislio, to će uvijek tako biti. Dva mjeseca, ja sam pobio, ono, nad zemljom, ovako. I nakon dva mjeseca, nakon tri mjeseca, ja kažem, Bože, znaš šta, aj mi dogovor neki sada, znaš, teško je ovo ovdje, znaš. Ja osjećam, ja njemu kažem, Bože, ajde, sve ću učiniti za tebe, ali aj, ono sa, jesmo svi preko 18, ono sa ženama, to mi je teško, aj, sam mi to ostavi. Sam mi to ostavi. Zato što je tu bio, i tu je bila, kada kaže, brđava, tu je bila visina koja je se suprotstavila da ono što sam doživio u jednom području svog života, spasenje, što oslobođenje, da preplavi svaki dio svoga života. I to je ono što mi često osjećamo. Je, mi smo ovdje se u ovom području smo oslobođenje okusili. Jesmo i uživamo u tome. I onda osjetimo, joj Bože, ali ovdje još ima poteškoća. Joj Bože, šta je ovo? Pa nisam znao da je to još u meni. I šta kaže, to je tvrđava, to je visina koja je u nama. I to moramo srušiti, a to je ovdje. To je ovdje. I to, kad srušimo to, onda počinje stvari preplaviti naš čitav život. Ja sam mislio, Biblija kaže, Biblija nas zove svetima. Svetima. Joj Bože, kako to? A znate, šta, moja obitelj još uvijek ima, znaju neke one, kako se kaže, dugma, koja kod me znaju pritisniti, Bože, začuvaj. Če ih pronađe. I ja vidim, tu su još stvari u mom životu. Jesam svet, apsolutno. Jesam oslobođenje, okusio svom, ja, apsolutno. Ali vidim, tu su još područje u svom životu koja još nisu preplavljena s time. I šta, kako to Biblija naziva? Kaže, sanctification. Posvećenje. Zato ja volim posvećenje, ali je, često je malo, znate ono, posvećenje nije ono baš, jer posvećenje je često teško. I to je tvrđava, to su zidine koje moramo srušiti da ovo oslobođenje, ovo spasenje koje smo u ovom području doživili, da preplavi čitav naš život, svako područje našeg života. Nema veze, možeš ti okusiti oslobođenje i opet ima problema u braku. Jer svi mi znamo, znate, onog, ako ja propovijedam na vjenčanju, ja kažem, pa dobro, lako je se vjenčati iz ljubavi. Ali šta je važnije nego vjenčanje iz ljubavi je ljubiti osobu koju si vjenčao. Zašto? Jer je teže. Ne kod mene, ali kod svih drugih. Ako mi supruga gleda. Bude. Svi mi znamo da je lakše se oženiti iz ljubavi nego ljubiti osobu koju se oženi. Iako je to važnije. I na tome moramo raditi. I zato je to, kaže, oslobođenje se okusio. Ali sad je rad na tome da preplavi svaki dio tvog života. I gledajte, Isus je najmanje vremena koristio oslobađati ljude. Najviše vremena je koristio ljudima objašnjavati kako živjeti oslobođen život. Oslobođen život. I gledaj, kaže duh, pastor, duh, kaže, istjeran je duh, kaže, tijelo, život je očišćen, oslobođen. Sam problem, gledajte, očišćen je, oslobođen, i duh dolazi, vrati se duh i vidi da je prazan. Zašto? Kaže, šta je problem? Očišćeno je, super. Ali nije ispunjeno. Mi često želimo oslobođenje, ali šta Bog želi je zamjenjenje. Je li to hrvatska? Zamjenu. Zamjenu, evo ga. Zamjenu.
mi često čežnjemo za oslobođenjem, ali Bog želi zamjenu. Jer kaže, kaže šta je? Kaže, kuća je bila očišćena. Bravo! To je oslobođenje. Ali kuća nije bila ispunjena, čim je mogao doći duh opet u nju. Nije bila ispunjena sa Duhom Svetim. Nije bila ispunjena. I Bog nikad Bogu nije na umu oslobođenje, nego je Bogu na umu zamjena. Uvijek, kako? Ispunjene i zamjena je njemu uvijek. Gledajte, kad je Mojsije došao u Farao, i šta mu je rekao? 7 puta mu je rekao, pusti moj narod. Bog kaže, pusti moj narod. Ali to je prvi dio rečenice. Ta rečenica ima 2 dijela. Prvi dio je za Faraona, drugi dio je za Izrael. Kaže, pusti moj narod 7 puta. Kaže, zašto? Da mene slave. Ne želim ih osloboditi da čine šta žele. Ne želim ih osloboditi da su jednostavno samo slobodni. Ne želim ih osloboditi da mogu imati svoja imanja. Ne želim ih osloboditi. Ne, želim Faraona zamijeniti sa menom. On kaže, ne, nije oslobođenje. Mi toliko čežnjimo za oslobođenjem i to oslobođenja. Ne. Bog ne želi samo nas osloboditi. On želi zamijeniti sve što je u našem životu sa sobom. I zato on kaže, taj duh je izašao šta? Oslobođena je osoba od tog duha. I kaže, otišla je u pustinju. I to je ono što mi moramo napraviti. Šta mi moramo u našem životu napraviti za duhove? Jest stvoriti pustinju. Jer u pustinji nema korijena za njega. U pustinji nema, teško je preživjeti za njega. I to je ono što mi moramo učiniti u našem životu. Mi za njega moramo stvoriti pustinju. Za sve ostale duhove mi moramo stvoriti pustinju, a za Duha Svetoga Dalmaciju. Ok. A za sve ostale pustinju. Jer u pustinji nema ploda za njega. U pustinji nema roda za njega. U pustinji nema ništa za njega gdje on može preostati i preživjeti. Ali kaže, idem ja da vidim jel ova kuća koja je oslobođena, možda mi je ispunjena. I to je ono što će Bog učiniti. Gledajte, to je ono što riječ Božja učini. Riječ Božja će nas oslobađati. Riječ Božja će nas oslobađati. Ali Isus Krist sam, samo On, će nas zaista osloboditi. Ja sam vidio ljudi koji su toliko bili oslobođeni kroz riječ Božju. Nakon par godina vidio sam da nisu zaista bili oslobođeni. Zato što su znali, riječ Božja će uvijek biti plodonosna. Uvijek. Ali samo Krist i njegova prisutnost u našem životu će biti mi možemo biti ispunjeni. Zatim, to je velika razlika. Prije 3 mjeseca jedna kršćanka u Indiji koja je pala, je bila već imala preko 82 godine, pala je pa je slomila kuk. I bila je kod kuće i kod kuće je dolazila jedna sestra kod nje kući. I ta sestra je bila hinduikinja. Jel se kaže hinduikinja? Hinduikinja. I ona nju nije pričala ništa o Kristu. Nego samo što je rekla, ne vidim dobro. Ne mi molim te, čitaj iz Biblije. Nakon 7 dana, sin joj dolazi u posjetu. Sestra otvara vrata i kaže, slava Bogu! Riječ ju je oslobodila. Samo čitaj riječ, zato što je to snaga. Riječ će nas osloboditi, to je što Krist kaže. Kaže, riječ će te osloboditi, ali šta? Krist nas zaista oslobađa. Znam, jeste čuli, jedan pastor koji, ili mladi pastor, koji došao nakon što je bio na sveučilištu teologije i došao se, vratio se u svoju zajednicu i propovjedao je. I pastor ga pitao, hej Billy, samo pozdravio zajednici. I on je rekao, naravno. I počeo i zahvalio se čitavoj zajednici. I onda na kraju što je napravio,
je počeo čitati i recitirati psalam 23. Psalm 23 kad je rekao: Gospod je pastir moj, ni u čemu ja ne uskudim. I ono, toliko je dobro to recitirao da je na kraju je zajednica ustala i pljeskala, kako je to bilo famozno, kako je recitirao. I onda je tu bio isto stari jedan pastor kojeg isto pozdravio, rekao: bi li ti isto pozdravio zajednicu? I onda je rekao: naravno da ću pozdrav zajednicu. I na kraju, nakon što je pozdravio zajednicu, isto je recitirao psalam 23, ali uopće nije bilo famozno. Uopće nije bilo nekako ono teološki izvrsno, nije bilo ono na retorički fantastično. Ali na kraju, kad je on završio, niko nije uzdo, niko nije pljeskao, svi su sjedli u suzama. Na kraju mladi pastor pita pastora, kaže: zašto je reakcija zajednice bila potpuno drugačija? I on je rekao: to je jednostavno, svako je vidio da ti znaš psalam. Ali kod starog se vidilo da on zna pastira. To je ono što mi želim. Želim, volim riječ Božju. Svake godine ju pročitam najmanje dva puta. Već godinama, svake godine, najmanje dva puta. Svake godine volim je toliko. Ali više nego nju, volim pastira. A ja znam kroz nju ću ga sve više i više upoznat zato što je volim, ali pastira. Ja mogu recitirat to koliko želim, koliko hoću, koliko mogu i to će me oslobađati. Ali samo Krist, samo Sin Boži će me držati zaista oslobođeni. Gledajte, kaže: pusti moj narod da mi služi. Ne pusti moj narod da imaju odličan život. Ne pusti moj narod da uživaju u blagostanju, iako je to dio slobode. Nije rekao: pusti moj narod da rade što žele, iako i to je dio slobode. Ne kaže: pusti moj narod da mi služi. Zato što je prava sloboda, sloboda nije činiti što želimo, nego prava sloboda je želiti činiti što je ispravno. To je prava sloboda. Prava sloboda nije činiti što želim. Prava sloboda je želiti činiti što je ispravno. To je prava sloboda. U ovom ja riječ će te osloboditi, ali samo Krist će te zaista osloboditi. I to je ono, kuća je bila očišćena, ali kuća nije bila ispravna. I gledajte šta Isus kaže. Kaže: doživiti oslobođenje bez da doživimo ispunjenje je opasno. To nam Isus kaže. On kaže: doživiti oslobođenje bez da doživimo ispunjenje je opasno. I zato mi čežnjemo ne samo za oslobođenje, mi čežnjemo za ispunjenje. I to je ono što Krist želi. On ne želi samo nas osloboditi, nego On želi nas ispuniti. I to je onaj um što ja vidim u kršćanima, posebno u kršćanima koji su uprobljeni. Njima nije na umu oslobođenje, njima je na umu ispunjenje. To je što njima na umu. I oni svi tamo, on mi kažu: Hrvoje, kad čuješ da nas proganjaju, nemoj moliti, molim te, da proganjanje prestane. Nego samo molim da slava Božja sve više i više nastane. Jer svugdje gdje su proganjeni, tamo su blagoslovljeni. Imam jednog brata, on se zove pastor Višvas. Višvas. Volkije. Ne zezam se. Volkije. Višvas nikad nije išao u školu. Nikad nije naučio čitat, tek kad je postao kršćanin, počeo je čitat. Jedino što čita je Biblija. I Višvas nije, ajmo reći, znate, nije obrazovan. Višvas je mal i vidiš još uvijek kao malo dijete. Ima jedno naselje u Indiji gdje smo poslali jedno 6-7 pastora. I sve mi i svi su rekli: nema šanse da ćemo mi ovdje išta učiniti. I sve jedan pastor je bio progonjen iz istog naselja. I onda smo poslali Višvasa.
I šta je Višvas radio? Ništa nije govorio. Višvas je samo pomagao. 2,5 godine je Višvas samo išao od polja do polja. Nije pitao jel smije pomoći, nego je išao pomoći. Nije pit i zato što je on kršćanin, jer je za jeduice nečist. Niko s njim nije pričao, nikom mu nije dao hrane, ali Višvas je pomagao 2,5 godine. Nakon 2,5 godine prvi je došao kad je bilo jako sunce i dao mu je vode. Drugi dan je drugi došao i dao mu hranu. Treći dan došao, čitavo obitelj, pozvao je, sjedio s njima. Nakon 3 godine čitavo naselje je došlo Kristu. On nije pričao o oslobođenju. Ono u njemu su vidjeli Krista. I Višvas je takav. Na ga Višvas, Višvas, nema ga šta vidi. Da li čovjek, pun je Krista. Pun je Krista. Pastor Toma se zove, Toma, na našem jeziku. Isto je ušao u jedno područje, naselje, zove se Nag. Nag je zmija. Zašto? Zato što oni slave zmiju. I on je dolazio, uvijek progovorio evanđelje, oni su ga pljuvali, ismijali, i uvijek su oni. Nikad nisu obraćali veću pažnju na njemu. Jednog dana, kad je progovorio evanđelje, zmija je došla, otrovna, i ugrizla ga za nogu. I on se odmah rekao, pusti da ti dovedemo našem doktoru ili našem, kako se zove? Guru. Kako? Guru. Guru, našem guru, on ti može pomoći. On je rekao, ne, meni će Krist pomoći. Ne može ti niko pomoći, umrijeće za 2 dana. On je rekao, ne, pusti da. Ušao je u komu, pustili su ga, samo na kraju ulice, zato što je to njegova želja. Kaže, nakon što je halucinirao, 2 dana u komi je bio. Nakon 3. dana je ustao potpuno zdrav. Ušao u naselje. Ovi su bili, nisu mogli vjerovati. Rekli, šta je ovo? Ja sam vam rekao, Kršćane ozdrav. Svi su ošli na koljena, čitavo naselje došlo. Nisu samo oslobođeni, nego su zaista oslobođeni. Ja vjerujem, toliko sam ubijeđen u silu Božju, u silu riječi Božje, ali još više u silu naše Krista. Da nije to samo za ta područja, ja vjerujem da to je za čitav svijet, pa On drži svijet u svojim rukama, ko smo mi da ograničamo našeg Krista. On, kao što voli ta područja, On voli ovo područje. Ma više voli nas nek sve druge, ja to znam, ne želim nikom reći, a vama ne mogu reći. Ali ja vjerujem, Bog ima za ovo naše područje velike, velike stvari i veliki, veliki plod. Ali ono što mi želimo biti ispunjeni Kristom. Jer kaže, riječ će te osloboditi. Riječ, kroz riječ, ja uzmi riječi, nauči riječ Božju, ona će, neće te samo osloboditi, ona će te izliječiti. Sve te čvar, sila Božja je u riječi Gospodnoj. Ali Krist je rekao u Ivanovom evanđelju, on kaže, riječ Božja će vas osloboditi, ali Krist, Sin, će vas zaista osloboditi. I to je ono što mi želimo. Imam kratki video članak da vidite, sam da vam pokažem, kratko, to je 10 sekundi, možda ste čak vidjeli taj video. Samo da vam pokažem vizualno šta je razlika između biti slobodan i zaista slobodan. To je, možda ste vidjeli, malo je humorno, kako se kaže. I sad vidjet ćete, možda ste vidjeli, znam da je puno u internetu taj kratki video bio. Tu vidite, tu je za mene toliko vizualno objašnjeno šta je biti slobodan i šta je biti zaista slobodan. I ovdje će biti, ne znam jeste vidjeli, tu je jedna ovca u jarku. Jeste vidjeli možda tu ovcu u jarku? I tu je ovca u jarku. Mali dječak je vidio ovcu u jarku i želi pomoći. I želi pomoći ovcu. I
vidi, ako uspijem, ako ne, onda ću divakovi, okej. Okay. I on pomaže ovci da izbavi ovcu iz jarka. I uspije. I ovca je oslobođena. Oslobođena. Ovca je okusila slobodu. I onda vidiš ovcu, kako ovca počne skakati. I ovca, ne vidi se, isu, a, nekako. Hoćete mu biti? Ako ne, ja ću. Ti možeš pričati, ako imaš nešto. Gledajte, i dečko oslobađa ovcu. I gledaj, ovca okusi slobodu. I gledaj, ide skače i... Zašto? Ovca je bila slobodna, ali nije bila zaista slobodna. I to je ono o čemu... I to je ono o čemu Krist priča. Daj. Nemo, to je za mene ono, ne možeš bolje objasniti. Daj. Ovca u ropstvu. I mali pomaži. Teško, oslobođenje je neka teško. Ali gledaj, oslobođena je. Okusila slobodu i bum! Bog je ponovno. I to je o čemu Krist priča. I to je o čemu Krist priča. Slobodan. Ja to znam u svom životu. Jer sam dobio oslobođenje kroz Krista, kroz njegovu riječ. I znam i vidim i opet oslobođenje, spasenje nije preplavilo u drugo područje svog mog života. I opet ja isto. I to može sa svačim. To može biti sa ljutnom. To može biti sa svačim, sa grijehom, sa svim ostalim, ti pokušavaš i osjetiš oslobođenje, osjetiš da te Krist oslobodio, ali šta vidiš, nisam okusio zaista slobodu. Zašto? Zato što riječ oslobađa, a Krist zaista oslobađa. I to je, biti slobodan znači doživjeti i iskusiti stvarnost Božje snage, oslobođanja u područjima našeg života. Ali biti stvarno slobodan znači dopustiti da stvarnost Božje sile oslobođanja prožme sva područja našeg života i dopusti da nas promijeni. Da nas promijeni. I to je razlika između biti slobodan i biti zaista slobodan. Jedno riječ, sila riječa nas uvijek oslobađa. Imaš problema sa zdravljem, uzmi riječ Božju. Imaš probleđenja i osjetiš nisi još slobodan u ovom području. Uzmi riječ Božju. Bićeš oslobođen 100%. Nemoguće je da Božja snaga kroz njegovu riječ te ne oslobodi. Ali Bog šta želi, on kaže, pusti moj narod da mi služi. Očisti kuću, ali nemoj zaboraviti ispuniti kuću. Jer okusiti oslobođenje bez ispunjenja je opasno. Čuo sam jednu priču o jednom mladiću koji je bio dosta bogat. Imao je veliku kuću, imao je trokatnicu. Ono, sve je bilo luksuz, imao 2 terase. 3 balkona, imao je bazen ispred. Ma ne, ono je bilo stvarno izvrsno. Jednog dana pozvani na vratima i on otvori vrata i ko je? Đavo. I đavo uđe u kuću i on se bori protiv đavla, ovo ono, misli se šta je ovo? I jedva ga izbaci. Jedan dan, opet pozvani. I on otvori vrata i Isus tu. I on se toliko obradovao i rekao, Isuse, ti si tu. Kaže, znaš šta, imam najljepšu sobu. Jeli ću dat najljepšu sobu. I on dade Isuse najljepšu sobu. I toliko je sretan sa samim sobom bio i rekao, Isusu ću dat ovu sobu. Joj, najljepšu ću sobu dati Isus. Zašto? Isus je. Drugi dan, opet pozvoj. On otvori vrata, ko je? Đavo. Opet, on udaraju se, on šakama, đavo šakama. Jedva je sav modar izbacio đavla. Samo ono, kaže,
čovječe, e, Isus mi tu, Isus mi s njim učini. Ode on Isusu gore i kaže, Isuse, e, đavo bio ovdje, a ti ništa. Kaže, oprosti, ja sam ovdje samo gost, ne mogu činiti šta želim. I njemu svanilo, kaže, jo Isus, oprosti, nemoj samo uzeti ovaj, nemoj samo ovu sobu najljušću, uzmi čitav kad, evo, tvoje čitav kad, budi moj gost, tvoje čitav kad, sutradan opet pozvani na vratima, opet on otvar, ko je, đavo opet. Opet đavo uđe, istuče njega, pošto je na ovaj sav plav, jedva, jedva istjero đavo opet. Jo, sad je ljud na Isusa, kako Isusa, e, viš šta je dao, čitav kad dao Isusa. Dao Isusu, ošu Isusu gore, kaže Isuse, nešto ovdje neštima. Kaže, opet đavo, ti opet niš. On kaže, joj, oprost, kaže, ja sam samo gost u tvojoj kući. Sad mu je došlo, da. Kaže, joj, oprosti Isuse. Uzmi ovom ključem i kaže, Isuse, evo ti moja kuća. Neka bude tvoja kuća, a ja želim biti gost u tvojoj kući. Isuse, oh, hvala, sad si razumio. Sutrada, opet zvoni na vratima. Ovaj mladić zna, zna ko je. A Isus kaže, ne, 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 ti si gost. Ti si gost, ne, ne otvara vrata. Isus otvara vrata širo. Kad ga đavo ugleda, sav se, ono mi bi reklo, ono, savit je rasplašen bio, pošao na koljena i kaže, joj, oprosti, joj, pogriješio sam u adresi. Razlika će neće biti sloboda i zaista sloboda. Ako smo zaista slobodni, vidjet ćete, đavo će pokušat, ali neće ući. Đavo će pokušat još drugih duhova doći, a neće bar doći moći blizu doći. Zašto? Ne samo da smo mi oslobođeni, nego smo mi zaista slobodni. Nismo samo slobodni, nego smo mi ispunjeni. I to je ono što mi moramo doživjeti u svakom području. Ima područja u našim životima gdje još nismo toliko ispunjeni. I to je okej. Okay. Ima nekad, osjećaš danas, misliš da sad pun si Krista, sutra ćeš osjetiti i primijetiti, joj, nisam sad pun Krista, to je okej. Okay. Ali, hej, očisti kuću, ali ispuni kuću svoju. Ispuni svoj život. Ispuni svoj život sa Kristom. Ja. Osjetit ćeš snagu ove riječi. Farizejci, saduceci, svi su oni osjetili snagu ove riječi. Svi su oni osjetili snagu ove riječi. Ali Isus je rekao, ako želi zaista biti slobodan, ako želi stvarno okusiti da ti je život ne samo promijenjen, nego da si ti promijenjen, onda će, morat ćeš ispuniti svoj život sa Kristom. Koja su područja u našim životima još ona koja nisu ispunjena Kristom? Koja su ona područja gdje mi imamo još strah da ćemo nešto izgubiti, strah da ćemo možda, ne znam nijak, da će nam se nešto desiti. To su područja koja još nisu preplavljena sa prisutnošću Kristovom. I sve to Krist želi, svako područje našeg života on želi ispuniti. I ako je on ispuni, đavo će klicati pred njim, otiće na koljena i će reći, joj, oprosti, pogriješio sam adresu. Riječ će vas osloboditi, ali Krist će vas zaista osloboditi. I zato je ono što mi propovijedamo riječ Božju. Ali na kraju mi želimo biti ispunjeni sa Kristom. Znate, Biblija možda u Novom Zavjetu, možda nas zove tri puta grešnici. Možda. To je, kako čitaš kontekst? Možda. Možda tri. A preko 100 puta nas zove svetim. Preko 100 puta nas Biblija zove svetim. Svetim. Zašto? Zato što svetac nije neko koji je bez grijeha. To nije svetac. Svetac je neko koji ne može živjeti u miru sa grijehom. To je svetac. Ja znam, dok sam u ovom tijelu,
ja znam tu će biti poteškoća. Ja to znam, ja to znam. Ali on me opet zove Sveti Hrvaj. Prvi, možda drugi, treći. On me zove Sveti Hrvaj, ne zato što sam bez grijeha, nego zato što me on ispunio i sada ja više ne mogu živjeti u miru i sa grijehom. I to je ko je svetac, ne onaj koji je bez grijeha. I zato, jer znate, kad sam ja se obratio, i danas znam, oni koji si u mojoj obitelji još nisu obraćeni, prvo što mi kaže, ali i ti, ali i ti. Ja kažem, apsolutno, i možda još gore. Ali znaš šta? Ja sam ispunjen. Nije u tome gdje sam ja bez grijeha. U tome je da ja ne mogu više živjeti u miru sa grijehom. Zato što sam ispunjen sa njim. I ako sam ispunjen, on je već oslobodio. I ako sam ispunjen, to će sada preplaviti svako drugo područje svog života. I što ono, sada vidiš da sam ispunjen. Ne samo da ti ja pričam da sam ispunjen, nego sada vidiš da sam ispunjen. I to je ono što će ljude najviše uvjeriti. Jeste da ljudi vide da smo mi zaista slobodni. Zaista. Ja imam, evo, ja sam sada ove godine, godišnjica, 20 godina sa Kristom. 20 godina sa Kristom. Halleluja. Nakon 18 godina je osoba došla i rekla, jedan prijatelj koji je s menom od vrtića, kaže, 18 godina sam te posmatrao i vidim da si zaista isto. Šta moram učiniti? Isplati se. A znate koliko sam godina govorio prve dvije godine, koliko su duge bile, šta sam mu sve ispričao. I naljutio sam na njom, a sve, znate ono, pošteno. I svjetovno se naljutio i kršćanskim opet oprostio. I sve sam doživio. A nakon 18 godina rekao, sad vidim da si zaista ispunio šta moram učiniti. Da koristimo naše riječi za evanđelje, o slava Bogu, ali ono što će narod najviše vidjeti jest, jesi zaista Isusa, jesi zaista Isusa. Haleluja. Hoćemo ustati. Želim da stanemo pred Krista, da stanemo i Duh Svet je tu. Riječ Božja je u nama i Krist želi nas zaista ispuniti. Želim da se pomolimo. Kažemo, Gospodine, šta je ono, koji su ona još područja? I možda su ti odmah pala na ovu. Koja su ona područja gdje ja vidim da još nisu zaista oslobođena u mom životu? Gdje ja vidim, Bože, da još ne oblikuju onome što ti želiš imati za mene. Gospodine, ja ti zahvaljujem, Bože. Ja ti zahvaljujem da si nas doveo na ovo mjesto, na ovaj dan, gdje smo danas. Bože, ja ti zahvaljujem da je tvoja milost, da je tvoja milost tolika, toliko velika, da je tvoja milost toliko snažna, da je tvoja ljubav, da je izvor koji nikada, nikada neće prestati, Bože. Duše Sveti, ja te molim da nam pokažeš koja su ona područja gdje ne samo da doživimo oslobođenje, nego gdje ti sada u ovo vrijeme želiš nas potpuno ispuniti. I ako još nisi, možda znaš, nisi siguran šta se tiče Krista, nisi siguran šta se tiče vječnosti, ja ti želim da danas staneš pred Krista i rekneš, Gospodine, ne samo da ti dođeš u moje srce, da ti budeš gost u mome srcu, u mome životu, Bože, želim ti dati svoj život, da ja budem tvoj gost u tvome životu. Bože, ja ti zahvaljujem. Ja ti zahvaljujem za tvoju dobrotu, ja ti zahvaljujem za tvoju milost, ja ti zahvaljujem, Gospodine, za sve dobro što za nas imaš. Bože, i kao
u knjizi Ester, iako te ne vidimo, iako ne vidimo čuda, iako te ne osjetimo, mi znamo da si ti sve prisutan, mi znamo da ćeš ti čuda činiti, da ćeš nas osloboditi čudesno. Ali Bože, mi ne molimo samo za nas, nego molimo i za one članove naše obitelji, Gospodine, koji nisu još okusili tu Kristovu slobodu i to ispunjenje Kristovo. Bože, mi te molimo za njih, Gospodine, i za one koje već molimo desetljećima čak, Gospodine, mi te molimo da učiniš čuda, jer mi znamo da si ti Bog čuda. Bože, ja te molim za svakog brata i svaku sestru, Gospodine. Oni koji smo okusili slobodu kroz tvoju riječ, Bože, mi ti želimo reći danas, spremni smo da okusimo zaista slobodu Krista, našega Gospodina, Kralja, Boga, našega. Bože, ispuni nas. Bože, ono što smo doživjeli u jednom području našeg života, spasenje, oslobođenje, preplavi svaki drugi dio našeg života, da budemo zaista slobodni, ispunjeni sa Kristom. Isusa Svetom. Amen. Amen. Amen.